Dobar dan u vijestima Vinkovačke televizije. Među prvima u Hrvatskoj grad Županja uključio se u projekt javnih radova. Provodi se petu godinu, a samo ove godine projektom će biti obuhvaćeno 110 nezaposlenih osoba kojima rad na javnim radovima iznimno dobro dođe kako bi popravili sliku kućnog proračuna. Prvi krug javnih radova započeo je početkom svibnja. Ovih dana uz trenutnih 60 uključeno će biti još oko 30 osoba. Radimo od početka, od četvrtog mjeseca i sad opet dva mjeseca još. To je to. Koliko je to popravilo kućni budžet? Ma dosta, zato što muž ne radi, niko ne radi, ja sam. Super. Da bude još malo duže i sada da produže još jedan mjesec, bilo bi dobro. Mi smo to stavili malo na papir. To su stvarno puno radnih sati i financijski vjerojatno imaju 2,5-3 milijuna kuna. Županja je dosta čista, to su svi puni snameri koji su došli u Županju pohvalili. Ljudi koji radi u javnim radovima do sada, informacije su dosta zadovoljni. Jesenska sjetva u punom je jeku na površinama poljoprivredne zadruge Napredak. Nešto više od 70% od planiranih površina pod pšenicom uspješno je posijano. Preostali dio dovršava se uglavnom samo na gospodarstvima, ističu iz Napretka, kojima je na raspolaganju lakša mehanizacija te nisu uspjeli odraditi sjetvu prije oborina. Agrotehnički rokovi, kada je riječ o sjetvi, za sada su ispoštovani. Ističe se kako suša nije odgodila sjetvu, niti će nepovoljno vremensko razdoblje imati utjecaja na kvalitetu pšenice u početnoj fazi. Međutim, štetu bi mogle počiniti bolesti, a posebno glodavci koji su aktivni u ovom razdoblju, ponajviše zbog prikupljanja hrane. Stoka poljoprivrednim proizvođačima, evo i ovim putem sam htjela naglasiti da svakako obiđu polja i izvrše suzbijanje ovih štetnika, jer oni će jedva dočekati ovaj mladi usjev ječma i pšenice da bi sakupili još to hrane za zimu. Uoči blagdana svih svetih, krizanteme su posebno traženo cvijeće. Inače je to tradicionalno nadgrobno cvijeće kojim se posebno na dan svih svetih i dušni dan uređuju grobovi dragih i bliskih osoba. U Europu su donesene iz Japana gdje simboliziraju moć, vječni život, obilje i sreću. Takva simbolika se na našim prostorima nikada nije uvriježila. Budući da je ovo cvijeće jedno od rijetkih koje cvijeta na pragu zime, u Europi ima simboliku prolaznosti, smrti i žaljenja. U plastenicima obitelji Lucić isključivo je tražena danima pred blagdan svih svetih. Sve je spremno, samo još vrijeme da nas posluži, da bude lijepo i da se to sve proda. Ove godine, kao i svake druge godine, znači radimo otprilike istu količinu. Radimo nešto krupnocvjetnih krizantema, negdje oko 1000 lonaca, i ove sitnocvjetne radimo nešto oko 2000, nešto malo više. Sport. Nogometaši Cibalije danas su otputovali prema Kvarneru, gdje ih sutra na stadionu Kantride očekuje dvoboj 13. kola Max TV prve lige protiv domaće Rijeke. Vinkovčani su u sutrašnjoj utakmici priželjkuju pozitivan rezultat, a zadovoljilo bi ih pritom sve osim poraza. Atmosfera u momčadi je dobra, što zbog dva uzastopna trijumfa, što zbog vijesti koja je stigla danas iz kuće hrvatskog nogometa, gdje je obavljen ždrijeb parova četvrtfinala Kupa Hrvatske, u kojem će Cibalija igrati protiv drugoligaša Vinogradara. Dvije utakmice su pred nama, normalno da je faktor iznenađenja prisutan tu i u dvije utakmice, međutim, mi igramo prvu kući utakmicu. Stoji podatak taj da je Vinogradar izbacio Slaven Belupu, da nije bezvezna ekipa. Mi ćemo ući maksimalno ozbiljno, 100%, i očekujem dobar rezultat kući i da možemo mirno ići u Mladinu na uzvrat. Na koncu vijesti o vremenu, a pretežno vedro i ugodno s temperaturom od 15 stupnjeva, vrijeme je kakvo je obilježilo dan. Sutra ujutro magla ili niski oblaci, ponegdje rosulja, što se mjestimice može zadržati i prije podne. Poslije podne, djelomice sunčano. Jutarnja temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti Vinkovačke televizije, ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.